Hvala Branko, dragi prijatelji, vidite kako je to. Vlado Šeks kao Slavonac dobije slavonsku pjesmu za motivaciju. Naš dragi Tomo Medved kao Ličanin ličku, a ja kao Bilogorac dalmatinsku. Ali neću, to je prekrasna pjesma, neću se žaliti. Hvala vam svima što ste se okupili u ovako velikom broju. Poštovana obitelji Tuđman, poštovani predsjedniče Hrvatske demokratske zajednice, dragi Andrej, poštovani visoki dužnosnici Hrvatske demokratske zajednice, poštovani Dragane, predsjedniče HDZ-a Bosne i Hercegovine, dragi gosti, dragi svi, postoje prilike u političkom životu kada ste posebno ponosni i zahvalni i kada je čast govoriti. Ova današnja obljetnica, 100. obljetnica rođenja prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, upravo je takav dan i zahvalan sam i ponosan što danas mogu govoriti. Započet ću sa jednim razgovorom kojim se vodio 2009. ili 2010. sa pokojnim akademikom Dubravkom Jelčićem. Razgovarali smo tada, bio sam ministar vanjskih i europskih poslova, o našim pregovorima, imali smo tada tešku situaciju, slovensku blokadu, suradnju s Haškim sudom, bilo je puno izazova. I razgovarajući tako, dođemo naravno i do predsjednika Tuđmana. I pitam akademika, pa dobro, koja je to bila tajna doktora Franje Tuđmana, kako je on tako uspješno prevladavao sve te velike izazove s kojima se sretao, kako je uspio dobiti povjerenje ljudi i u onim teškim situacijama, delikatnim odlukama, pa i rizičnim odlukama, kao što je bilo recimo prihvaćanje plana Z4. Akademik Jelčić zastao je, pogledao me i kazao, Tuđmanu smo vjerovali. Iz te tri riječi, na izgled jednostavne, krije se u stvari ta duboka filozofija Tuđmanovog poimanja politike, čovjeka koji je svoju viziju, svoj san pretvorio u stvarnost. I to je ono što ga razlikuje od velike većine uspješnih državnika ili povjesničara. On je bio jedno i drugo i u konačnici ono o čemu je sanjao pretvorio je u stvarnost. Tuđman je zaista bio najveći političar, najveći državnik kojeg je Hrvatska imala i ostvario je ono o čemu smo stoljećima sanjali. Suverenu, demokratsku, slobodnu, neovisnu Republiku Hrvatsku i na tome mu hvala. Ali, kako je rekao akademik, Tuđmanu smo vjerovali. Tuđmanu je vjerovao hrvatski narod. On je hrvatski narod poznavao. Poznavao je on i povijest i međunarodne odnose. Ali ono što je bilo najvažnije, on je poznavao dušu hrvatskog naroda. Poznavao je mentalitet Hrvata iz različitih dijelova Hrvatske. I to mu je davalo snagu. A hrvatski narod pak u njemu je prepoznao čovjeka koji ga može voditi i koji ga može odvesti do onog cilja kojem smo svi težili. I to je ta veličina, to je ta snaga. Neki kažu, dogodila bi se Hrvatska i da nije bilo Franje Tuđmana. Ne bi to bilo tako. Dobro znamo iz povijesti, iz naših svakodnevnih iskustava, da djelo ovisi o čovjeku. Da samo snažan, pronicljiv, mudar čovjek ostvaruje i hrabar, naravno, ono što je zacrtao. A Franjo Tuđman osnovao je i Hrvatsku demokratsku zajednicu. Pitali smo se tada zašto nismo stranka, nego zajednica. Ali u tome i jest bio isto tako, tu se isto tako vidjela ta mudrost. Želio je okupiti sve društvene slojeve. Želio je okupiti Hrvate iz svih dijelova Hrvatske. Želio je imati zajednicu. Želio je imati ljude koji će krenuti za njim hrabro i ostvariti taj sveti cilj. I iz tog razloga, jer mi smo bili stranka koja je nosila sve te važne promjene i transformacije koje su se događale. Iz tog razloga i predsjednik Tuđman i HDZ cijelo su vrijeme bili na udaru i vanjskih i unutarnjih faktora. Naši protivnici uvijek su nas nastojali prikazati na ružan način, ocrniti nas, obezvrijediti ono što smo činili i radili. Ali ostvarili smo
sve ono što smo zadali kao velike strateške ciljeve. I neovisnu državu, i pobjedu u Domovinskom ratu, i međunarodnu afirmaciju. A klevete su trajale i traju sve do današnjih dana. I moram se osvrnuti na to. Neki dan čujem jednu vrlo perfidnu tezu, laž, da je HDZ i Hrvatsku stvorila UDBA. UDBA nije stvorila Hrvatsku. UDBA je stvarala, gradila i ubijala za komunističku Jugoslaviju, za totalitarni režim. A Hrvatsku ste stvarali vi, istinski hrvatski domoljubi, hrvatski branitelji, mali, hrabri ljudi kojima je Hrvatska bila iznad svake ideologije. I na tome moramo inzistirati. Čak nas pokušavaju poučiti kakvo je to načelo Tuđmanove pomirbe, da mi to ne razumijemo, da smo mi od toga odustali. Ne. Mi itekako dobro razumijemo Tuđmanovu pomirbu i inzistiramo na njoj. Ali ta pomirba, dragi prijatelji, mora biti utemeljena na povijesnoj istini, na prihvaćanju odgovornosti za grijehe i na kajanju. To je iskrena pomirba i na takvoj pomirbi trebamo graditi našu domovinu Hrvatsku. A htio bih se osvrnuti i na neke paralelne proslave kako ih predstavljaju. I novinari pitaju, pa kakve su to podjele, zašto nije jedna proslava. Ovo je proslava, ovo je središnja proslava. Sve ove druge su pokušaji proslava. Gledamo one koji ne mogu dobiti više od 5% biračkog tijela kako bi htjeli predstavljati i govoriti o Tuđmanu. I nama govore kako bismo se mi trebali ponašati i politički djelovati. Pa onda bi i mi imali 5% i onda ne bismo mi upravljali Hrvatskom, nego neki drugi. I to vjerojatno oni koji tvrde da je UDBA stvarala Hrvatsku. E, to im nećemo dozvoliti. Bićemo uvijek snažni, jaki, kakvi smo i sada. I slijedit ćemo Tuđmanov put, a on je bio put uključivosti, put širine. On je zvao cijeli hrvatski narod, on se nije orijentirao samo na male, isključive skupine. On je znao da velike ciljeve, velike rezultate može ostvarivati samo sa cijelim hrvatskim narodom. I to čini danas i predsjednik HDZ Andrej Plenković. To je njegova filozofija i to naši politički protivnici ne razumiju. Oni gledaju Tuđmana usko, samo određeni dio njegove doktrine i njegove politike. A njegova politika je široka, ona uključuje, ona vodi računa o interesima svakog hrvatskog čovjeka, o međunarodnom položaju Hrvatske. Ona ne vodi računa samo o percepciji. Nama je puno važnija stvarnost, stvarna postignuća, stvarni rezultati, nego percepcija i jednodnevni učinci kakve vole današnji, novi, mladi političari. Dragi prijatelji, hvala vam još jednom što ste ovdje. Ovo zaista podsjeća na onaj veličanstveni, veliki prvi sabor Hrvatske demokratske zajednice. Ovo je sjajna poruka i svima nama da nastavimo još snažnije i da našoj djeci, novim generacijama, tumačimo Tuđmanovu doktrinu, Tuđmanovu politiku i Tuđmanovu snagu. Dragi prijatelji, Tuđmanov HDZ nikad se neće predati. Hvala vam i neka vas dragi Bog čuva.